Bizim ihtiyatımızı, bizim yardımımız, bizim humanitarımız, destek de ütopi seyirle karşıya, bir adımda dahi bilemem. Kao što je već poznato, kompletan tri hotel s ove utakmice namjenjen je u humanitarne svrhe za nabavu posebnog vozila za prijevoz invalida udruge Pramate Krkač. Evo već jednom sastava momčadi. Za Dinamo igraju Sandomijevski, Ademi, Adi, Pavičić, Mulić, Rubelima, Leko, Halilović, Rukavina, Tarabel i Čop. U pričuvi su Nikolić, Jajalo, Sudani, Šimolić, Pinto, Antolić, Fernandez, Pijelić, Panić, Pećinaje i Krodić. Šestrično složena Zoranjanić. Za široki bijeg igraju Soldo, Glajić, Ivica Đinić, Špikić, Josip Marišić, Plazanić, Rateka, Šilić, Zakarić, Čorić i Marić. U pričuvi su Bilobark, Ljubić, Damiđinić, Kožul, Petrović, Čoruka, Zadro, Aleksandrino, Bukač, Ivan Barišić, Kordić i Ivanković. Šef stručnog stožera, Slaven Musa. Thank you.
zovemo navijače da ne bacaju baklje u teren od Hvala Lijepa. Strijelac Jelinovsko Divka iz 82. minute je Perić. Poštovani navijači, zahvaljujemo na posjeti i što ste kupnjom ulaznica pomogli rad humanitarne udruge Fra Mladen Hrkač.